Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti Mreže TV Zagreb. U Zagrebačkoj gradskoj knjižnici na Trgu Ante Starčevića održana je tribina u ciklusu Grad u gradskoj. Fokus tribina su urbanističke, arhitektonske, okolišne, kulturne i druge teme u metropoli, a ovoga puta raspravljalo se o Gredelju, dijelu grada Zagreba koji ima veliku povijesnu važnost. Gredelj je nekada bio prostor tvornice, napušten 2006. godine, te je kao takav prilika za urbani razvoj grada Zagreba, no do sada nije iskorišten u tu svrhu. Gredelj je jedna od onih zona koje ne možemo naći na bilo kojem dijelu grada. Znači, radi se o jednoj velikoj zoni koja nije samo prostor, nego je prostor sa baštinom. Takvi prostori se u većini europskih gradova danas koriste kako bi se stvorio novi centar grada, novi poticaj razvoju tog grada i jedan urbani znak 21. stoljeća. Nažalost, u Zagrebu nismo još krenuli u tom smjeru i bojim se da ako uskoro ne krenemo, postoji mogućnost da neki drugi interesi preuzmu taj prostor, što bi bila šteta koja se nikad neće moći nadoknaditi. Dodaje se kako je vrlo važno očuvati vrijedne hale na području Gredelja. Ono što je bitno u tom prostoru je da je bitno sačuvati onaj prostor koji vrijedi, dakle te hale koje su u nekoj mjeri već razrušene možemo eventualno faksimilno obnoviti, one koje se mogu spasiti i iskoristiti na način na koji se danas to radi u zapadnoj Europi, gdje se većina baštine upotrebljava na način da budu poticaj novoj izgradnji i da se uklope sa novim i suvremenim. A uz tu baštinu možemo iskoristiti ostali prostor kako bismo donijeli nove sadržaje koji su Zagrebu potrebni. To bi prema riječima arhitekta i urbanista Gašija uključivalo prostore za stanovanje te poslovne prostorije, a uređenjem Gredelja dobio bi se sadržaj koji nedostaje u središtu grada. No postoje i drugi oblici prenamjene prostora. Gaši se osvrnuo i na interese privatnih ulagača vezanih uz to područje metropole. Trenutno se događa to da postoji jedna ideja da dio Gredelja mora postati privremeno parkiralište, što je zapravo najgora moguća varijanta traćenja prostora. A što se tiče parcijalnih interesa privatnika, njih se uvijek može uputiti da, zapravo educirati da prostor koriste na način koji je adekvatan i za njih, i za grad, i za građane. Jedan od problema koji bi mogao utjecati na prostor Gredelja je da grad Zagreb nema programa organizacije i realizacije gradskog projekta. U ovom trenutku grad nema takav ured, niti ima takve, da li unutar cijele službe, holding, ne znam koga, postoje neki ljudi koji bi mogli biti neko jezgro takvog jednog ureda, jer razgovarati o tome što se može napraviti na Gredelju možemo do sutra razgovarati. Svako ima neki svoj stav. Zaključeno je kako je vrlo važno uključiti se u razmišljanje o uređenju određenih prostora grada Zagreba, budući da i sam grad svakodnevno utječe na svoje stanovnike. U prostorijama Zagrebačkog dobrovoljnog vatrogasnog društva Zapad najavljena je primopredaja vatrogasnih vozila, no do nje ipak nije došlo. Odgovorne osobe iznijele su zanimljiv podatak zbog čega primopredaja nije izvršena, a to je prema njihovim riječima prisutnost medija. Vatrogasci DVD-a Zapad ipak nisu ostali bez svojih vozila nakon što je najavljeno da će ih predati vatrogasnoj zajednici grada Zagreba. Kao što je vatrogasna zajednica poslala nama dopis da se danas u 17 sati oduzimaju dva vozila DVD u Zapad i dodjeljuju drugim DVD-ima, mi smo se obratili sugrađanima, medijima da isprate ovaj događaj, da se stvarno vidi i da se pita predstavnike vatrogasne zajednice grada Zagreba zašto je došlo do ovoga. Predstavnik vatrogasne zajednice grada Zagreba, to jest zamjenik zapovjednika grada Zagreba za dobrovoljno vatrogastvo, gospodin Drago Ruga, i sami ste se uvjerili, je došao ovdje sa svojim vozilom. Pitao je da su to stvarno tu novinari, kada ste ga pitali za izjavu, čovjek je sjeo u auto i otišao. Silić navodi kako je dobio pozive DVD-ova Prečko i Belovar, koji su prema njegovom iskazu javili da se primopredaja odgađa za sljedeći tjedan zbog prisutnosti medija. Mi se ovdje nismo našli da bi radili nekakve nerede ili ne dali do ovoga da se ta vozila predaju, nego smo tamo htjeli naši članovi, naši sugrađani pitati predstavnike vatrogasne zajednice grada Zagreba zašto i zbog čega se uzima to vozilo. Očito je da to nisu pravovaljani razlozi ili da se nešto skriva iza toga i pobjegli su i nisu preuzeli vozilo. Silić je kao član upravnog odbora ukazao na nepravilnosti u djelovanju vatrogasne zajednice grada Zagreba. Među prvima sam ukazao
ukazivao na nekakve nezakonite odluke, nezakonite radnje, trošenje novaca netransparentno trenutnom predsjedniku vatrogasne zajednice grada Zagreba, Bahlen Srećku, i postao sam njihova meta. Izbacili su me iz upravnog odbora, kada mi nisu više mogli ništa napraviti, su krenuli na DVD zapad, čiji sam ja predsjednik. Godinu i pol dana već nas sustavno se maltretira, zabranjeno nam je financiranje, plaćene su nam samo intervencije i hladan pogon, da bi nam od 1.1. ove godine ukinuli i režije, plaćanje režija, plaćanje najma prostora, goriva, bilo čega, ostali smo samo na intervencijama. DVD Zapad tada se obratio medijima, nakon čega su nastupile određene mjere. Sad smo dobili odluku da nam se ukidaju i plaćanje intervencija, ukidanje nam se dva vozila s koja smo najviše radili i najviše intervencija odradili, to je 91 intervenciju prošle godine, i dobili smo službeni dopis da nam se danas u 17 sati oduzimaju vozila. To smo dobili od predsjednika vatrogasne zajednice grada Zagreba, zamjenika zapovjednika za dobrovoljno vatrogastvo Drage Ruge. On je poslao taj dopis, mi smo se obratili opet sugrađanima, medijima da isprate taj događaj, jer jednostavno nismo to zaslužili samo zato što smo upozorili na nepravilnosti. Predsjednik DVD-a Zapad kaže kako su pripremljeni i dokazi protiv rukovodstva vatrogasne zajednice grada Zagreba, čiji su predstavnici, kako se tvrdi, izbjegli primopredaju da javnost ne bi saznala o čemu se zapravo radi. Izrazio je svoje mišljenje o tome hoće li im vozila biti oduzeta. Pa odluka postoji, znači odluka upravnog odbora postoji da će se nama vozila oduzeti. Sad je pitanje samo kada će oni i šta će napraviti da izbjegnu susret sa javnosti, sa ne znam, sugrađanima, jer nije problem nama. Znači DVD Zapad će se snaći. Mi ćemo izdvojiti svoja vlastita sredstva. Kupili smo si već jedno vozilo, kupit ćemo si i opremu. Jer mi smo trenutno, ako ne nama uzmu ova vozila, ispod zakonskog minimuma ne možemo ići na intervencije. Mi ćemo si to kupiti i nastavit ćemo raditi dalje. Prema dokumentu o procjeni ugroženosti grada Zagreba, ovaj DVD pokriva područje naselja Donje Vrapče, Malešnica, Špansko te Jankomir, a zbog manjka opreme neće moći adekvatno provoditi intervencije. Sisačko-moslavačka županija ulaže velike napore i radi na poboljšanju kapaciteta za smještaj starijih osoba. Potrebe su velike jer u Sisačko-moslavačkoj županiji više od 25% stanovništva starije od 65 godina. Uz osiguravanje većih smještajnih kapaciteta, Sisačko-moslavačka županija radi i na unapređenju usluga u domovima za starije. Sisačko-moslavačka županija i župan gospodin Ivan Celjak maksimalno se trude i rade na poboljšanju kapaciteta za naše starije osobe, za korisnike naših domova. Dakle, radimo na unapređenju usluga, pa ovdje i u gradu Sisku, u ovom domu za starije ovdje u gradu Sisku, možemo vidjeti da smo kao Sisačko-moslavačka županija uložili znatna sredstva u ovaj dom, gdje smo ga obnovili nakon potresa, gdje je nadograđena i mnogi sastavnice samog doma, i od kuhinje, i od kapaciteta, i od onih dodatnih sadržaja koje svaki dom ima, pa tako evo i ovaj dom za starije osobe Sisak proširili smo i na ispostavu u Kutini, gdje smo otvorili novi dom u Kutini, nešto što je bilo, o čemu se pričalo dugi niz godina. Sada smo, župan Celjak je to sa županijskom upravom uspio izrealizirati. Vrijednost radova samo na proširenju kuhinje Sisačkog doma za starije, financiranih iz županijskog proračuna, je oko 60.000 eura. Evo, u svibnju ove godine Dom za starije osobe Sisak će napuniti 35 godina. To su vrlo respektabilne godine, jer moram reći da tijekom tih godina je bilo puno ulaganja u ovaj dom, naročito u posljednjih nekoliko godina. Zahvaljujući Sisačko-moslavačkoj županiji, mi smo uistinu obnovili dom, govorim, nakon potresa, ali smo se i proširili. Dakle, mi imamo, osim ovoga doma ovdje u Sisku, gdje imamo 240 korisnika i 40 korisnika dnevnog boravka, 14 korisnika u odjelu za demenciju, odnosno Alzheimer, mi imamo i dislociranu jedinicu u Novskoj i sad po novom dislociranu jedinicu u Kutini, gdje je zaista Kutina nakon dugog niza godina dobila također svoj dom za 45 korisnika. Ulaže se u domove za starije i u Glini i Petrinji, gdje je u tijeku i obnova. Također i na području grada Petrinje i na području grada Gline proširili su kapaciteti, izrađena su županijska naselja koja u prvotnom služe za smještaj stradalnika od potresa, međutim kada se korisnici isele iz tih naših objekata i kada se vrate u svoje obnovljene domove,
ti sadržaj, ti kapaciteti će biti za korisnike domova za starije osobe, kako Sisak, tako i Petrinja. Tako da, evo, sa istim kapacitetom ćemo proširivati i ovdje na području grada Siska, a župan je nedavno najavio da ćemo iste takve projekte realizirati i na području Moslavine, odnosno u gradu Popovići i u gradu Kutini. Također na području grada Novske u planu je nacionalni projekt izgradnje domova za starije osobe, tako na području grada Novske se izrađuje novi standard, novi dom za starije osobe i nakon što iskoristimo sve ove mogućnosti iz one nedaće koja nas je zadesila potresa, kao županijska uprava uspjeli smo maksimalno iskoristiti da obnovimo naše domove, a ne samo da smo radili na obnovi, nego smo uvijek tražili ono više, tražili smo nadogradnju sustava, tražili smo unapređenje usluge i povećanje kapaciteta, pa evo smatramo da ćemo kao kapacitete i smještaj za starije i osobe na području naše županije imati definitivno kao na razini 21. stoljeća, a siguran sam da će to biti najbolji smještaj na području Republike Hrvatske, a siguran sam pa i šire. Dodajmo o tome kako se Dom za starije Sisak odvaja od sportsko-rekreacijskog centra, te će imati i vlastitu kotlovnicu. Radovi ugradnje nove kotlovnice stoje nešto više od 80.000 eura. U Bjelovaru nema dovoljno parkirališnih mjesta, to je već odavno poznata priča, no problem se povećava iz dana u dan. Iako se o problematici parkiranja vozila u Bjelovaru govorilo već više puta, rješenje problema se ne nazire. Problem se povećava gotovo svakodnevno, a na to utječe i gradnja zgrada u središtu grada. Investitori, naime novih zgrada, još uvijek grade stanove bez parkirnih mjesta, to je moje pitanje, naime, ili nema dovoljno za svaki stan. Čak postoje kombinacije izvan zgrade, parking izvan zgrade. Naime, podatke sam izvadila iz izvatka iz zemljišnih knjiga, to je realno, mora biti točan podatak kao tako, i gdje se vidi, gdje u strogom centru Bjelovara nove zgrade nemaju. Slažem se sa vama, dakle, tu uočili smo taj problem, da kod novih zgrada nije bilo parkinga. I sad tu moramo podijeliti na razdoblje do lipnja 2022. i od lipnja 2022. do danas. Dakle, do lipnja 2022. bila je na snazi stara odluka koju je donijelo gradsko vijeće, gdje se govorilo da, odnosno koja je glasila, da investitor može uplatiti u gradski proračun 5.000 kuna po parkirnom mjestu, odnosno danas je to 700 eura, ali tada je bilo 5.000 kuna, i neograničeno je mogao na taj način dobiti parkirnih mjesta. Odnosno ne parkirnih mjesta temeljem javnih parkirnih mjesta, nego je mogao uplatiti u proračun i ne imati niti jedno parkirno mjesto kod građenja nove zgrade. Od lipnja 2022. godine taj problem smo spoznali, donijeli smo odluku ovdje na gradskom vijeću da to više nije moguće. Odnosno 80% kod građenja nove zgrade investitor mora imati vlastitih parkirnih mjesta. No, ima još neriješenih pitanja oko parkinga u Bjelovaru. Zanima me da li kad ćemo ići u te nove parkinge, jer evo pričamo ovoga i o sa tim nekakvim 150 parkirnih mjesta, da li će ta veličina biti malo veća s obzirom na veličinu automobila, današnjice i svega ostalog. Pa evo nekakvih osobnih nekakvih potreba. Kad sam bila trudna i kad sam bila jako velika, onda nisam mogla baš fino ući u svoj automobil, nego sam morala ići preko suvozačevog ovoga, jer su me fino zagradili. Tako da evo, iz osobnih razloga, evo možda to ovako bih htjela pitati. Sve su veći auti, moderniji su auti i parkirališna mjesta, neću reći da su uska, ali još uvijek ima mjesta, još uvijek nije tako alarmantno stanje. Ali slažem se sa vama i dakle nova parkirališna mjesta koja će se raditi na primjer u ulici Andrije Kačića Miošića, kad ćemo ju dakle staviti u jednosmjernu, ona će biti određena sukladno pravilniku o prometnim znakovima, signalizaciji i opremi na cestama. Mislim, bila su i do sada sva stara parkirališta isto tako označena, samo ona se isto tako proširuju. Veličina parkirnog mjesta ovisi o položaju, dodao je zamjenik Brajdić. No svakako će sva nova mjesta zadovoljavati sve uvjete i potrebe.
Popovača će ove godine rad župa na svom području te ulaganje u sakralne objekte poduprijeti s 40.000 eura. Najviše novca uložit će se u župne crkve u Voloderu te u Gornjoj Jelenskoj. Popovača svake godine iz gradskog proračuna dio novca ulaže i u obnovu sakralnih objekata s područja grada. Koji su prioriteti, vodstvo Popovače dozna i na redovnom godišnjem susretu sa svećenicima koji djeluju u župama na području grada. U koje se sve sakralne objekte planira ulagati ove godine, zanimalo je i gradsku vijećnicu Dijanu Lipovac. Kako smo mogli pročitati na stranicama grada, da je planirano izdvajanje oko 40.000 eura za potrebe aktivnosti zajednica vjerskih i obnove sakralnih objekata. Pa vas molimo da nas uputite na koje objekte ste planirali obuhvatiti ovim ulaganjem i koje potrebe su izrazili svećenici. Gradonačelnik Josip Mišković istaknuo je da Popovača godinama u određenom iznosu podupire župe koje djeluju na području grada. Svake godine odredimo, to je dio sredstava s kojima grad Popovača pomaže rad naših župa. To je negdje oko 3000 eura godišnje, gdje svakoj župi sukladno njihovim potrebama i njihovim zahtjevima doniramo za njihov život i rad. Ostatak iznosa do 40.000 eura namijenjeno je za ulaganja u same sakralne objekte, istaknuo je Mišković. Ove godine najveći dio novaca predvidjeli za župu Voloder, budući da imamo na neki način potrebu prije svega krovišta, pa znamo i sami da je i potres ostavio određene posljedice na sakralnim objektima, pa tako i na crkvi u Voloderu, i ove godine župnik planira značajne zahvate. Preduvjeti za te radove su odrađeni, sada se čeka toplije vrijeme pa rekonstrukcija krovišta crkve može početi. To ne bi trebali biti jedini radovi na Voloderskoj crkvi ove godine. Iako bude dovoljno sredstava gdje računamo i na sredstva Ministarstva kulture i na županijska sredstva i jasno i na sredstva iz proračuna grada Popovače da se obnovi fasada. Uz to se još planira određeni zahvati vezano uz okoliš. Grad Popovača osim u Volodersku crkvu financijski će pomoći ulaganja u još neke sakralne objekte. Vezan je za župu Gornja Jelenska, gdje se planira završetak unutrašnjosti prostora. Iskazala se potreba za ulaganje i u župu Popovača i u župu Osekovo. Gradonačelnik je zaključio da su potrebe za ulaganjem u sakralne objekte vjerojatno puno veće, no da grad svake godine nastoji izdvojiti maksimalno koliko se može. Pop-rock škola koja djeluje na području grada Čazme u sklopu festivala u američkom Memphisu osvojila je značajno priznanje Keeping the Blues Alive. Tim je povodom gradonačelnik Čazme Dinko Pirak organizirao prijem mladih glazbenika. Za svakog je mladog glazbenika važna, osim razvoja karijere, i potvrda struke. A upravo su mladi čazmanski glazbenici s Pop-rock škole dobili potvrdu svoje izvrsnosti od strane struke na prestižnom glazbenom festivalu International Blues Challenge u Memphisu, gdje im je uručena nagrada Keeping the Blues Alive. A njihovu važnost u promociji Hrvatske, ali i Čazme, prepoznao je gradonačelnik Pirak, koji je sufinancirao dio puta. Za glazbenike velik događaj i drago mi je da su i naša dva čazmanca bili upravo tamo i da su doživjeli blues tamo gdje je on i nastao. A evo, i u skladu s ovim čim se bavite, to je sad, reći ćemo, onako hobi, ali možda to postane i život glazbeni. Možda se i pronađete u tome i u budućnosti. A kako bi mladi glazbenici u budućnosti ostvarili svoj puni potencijal, grad Čazma kontinuirano ulaže u njihov razvoj. Kao grad dajemo prostor, osiguravamo da se može u Čazmi taj trening i održavati. Stoga, evo, Miro, hvala i tebi, hvala dečkima, naravno roditeljima koji trebaju isto dosta toga podnijeti, prije svega financijski. Nije glazba sport koji je jeftin. Polaznici Pop-rock škole ukupno su već 4 puta sudjelovali na ovom prestižnom festivalu. Kroz 10 godina i tamo stvarno ove godine smo predstavljali ne samo Hrvatsku, nego i Europu, s obzirom da smo bili jedini mladi bend od kategorija koji je predstavljao svoju državu.
Sistem natjecanja, mi smo u revijalnom programu, zato što upravo zbog te naše mladosti, znači imamo youth kategoriju, solo duo kategoriju i band. Solo duo kategorije i band su u takmičarskom programu, mi smo u revijalnom, ali jednako tako po svim pravilima nastupamo i dobivamo ocjene koje smo dobili neki dan. Osvojena nagrada Keeping the Blues Alive nosi posebnu važnost u cjelokupnoj američkoj kulturi. To je najveće priznanje koje se dodjeljuje u Americi za razvoj bluza i opstanak bluza u svijetu, a to mi upravo radimo, s obzirom da dođemo, mi smo ove godine predstavljali Hrvatsku, bilo je nas 11 mladih muzičara na bini. A jedan od mladih glazbenika je i 16-godišnji Mio Pušeljić, koji je naročito zapeo za oko stručnom žiriju, koji je s nama podijelio kako su izgledale njegove pripreme za festival, kao i planove za buduću karijeru. Pripremali smo se evo u sklopu poprok škole, koja nas uvijek vodi ka tome, na način da smo dolazili, skupljali se svi skupa, cijela ekipa tog benda s kojim smo sudjelovali na International Blues Challenge-u, povremeno što smo češće mogli i vježbali skupa pjesme, smišljali kako, šta. Sve pjesme koje smo svirali su bile autorske, od kojih moram se pohvaliti, jedna je bila moja. I što se tiče karijere, tu radim na tome da se nastavim time baviti, sad kako će proći vidjet ćemo. A evo kako je izgledao pristup festivalu njegovog kolege Andre Avgustinovića. Dolazil sam isto tak na probe gdje smo svi skupa svirali te pjesme i doma sam isto ponavljao i tak sam se nekak pripremao. Htio bi se baš baviti tak sa glazbom. A vidjet ću hoće me više voditi put na bluz ili na neki punk. Veliku ulogu u njihovom glazbenom uspjehu igrala je podrška njihovih majki. Teško je uvijek, jel, onaj koji ima djecu taj razumije, pogotovo glazbenike, što kaže naš gradonačelnik, ali kad vidite koliko on u tome uživa, onda jednostavno ništa nije teško. Meni se sviđa što je ušao u tu glazbu jer ima neki dobar put. Jel, znači ima se čime baviti, nije na cesti, kako bi se reklo, jel, danas je teško odgajati djecu, to svi znamo, i to mi se sviđa jer je ipak, on stalno svira, lijepo ga je slušati. Mladi su glazbenici proveli 6 dana na festivalu, a naglasili su kako ih je ovaj vid natjecanja oplemenio, jer su upoznali brojne druge glazbenike iz čitavog svijeta te upoznali drugu kulturu koja im je proširila vidike, kako glazbene, tako i one životne. Slijedi pregled kratkih vijesti. Zbog radova u zoni raskrižja Branimirove ulice i Zagrebačke ceste, autobusne linije 231 Borongaj Dubec i 283 Dubec Brestje Sesvete od subote 17. veljače do očekivanog završetka radova u četvrtak 7. ožujka prometovati će djelomično izmijenjenim trasama. Linija 231 Borongaj, ulica Divka Budaka, ulica Kneza Branimira, ulica Roberta Škrnjuga Dubec, Dubec, ulica Roberta Škrnjuga, ulica Kneza Branimira i dalje redovnom trasom prema Borongaju. Autobusna stajališta Branimirova, Škrnjugova u smjeru Zagrebačke ceste i Branimirova Zagrebačka neće biti u funkciji. Što se tiče linije 283, ona će prometovati trasom Dubec, ulica Dubrava, Zagrebačka cesta, ulica Branke Krizmanić i dalje uobičajenom trasom prema Sesvetama. U povratku Sesvete, Zagrebačka cesta, Brestovečka cesta, Vinogradska ulica, Rebro, Brestovečka cesta, ulica Krste Hegedušića, Delec, Brestovečka cesta, Zagrebačka cesta, ulica Dubrava, Dubec. Autobusna stajališta ulica Kaktusa 34, ulica Kaktusa 47 i MO Novo Brestje bit će izvan funkcije, a istovremeno će biti uspostavljena stajališta Zagrebačka 94 te Zagrebačka 103. Iz ETA poručuju kako korisnike ljubazno mole za razumijevanje. Općina Križ započela je s izmjenom nadstrešnica na autobusnim stajalištima na svom području. U prvoj turi postavljene su 4 nove nadstrešnice i to u Obedišću, Bunjanima, Gornjem Prnjarovcu te Rečici Kriškoj. Za izradu novih nadstrešnica općina je nakon provedene javne nabave angažirala lokalnog poduzetnika koji je izradio vizualno atraktivne i funkcionalne nadstrešnice. Za navedene 4 nove autobusne nadstrešnice općina je izdvojila 12.900 eura. Pri odabiru lokacija na kojima će se postaviti nove nadstrešnice gledalo se koja su područja frekventnija, to jest gdje se okuplja više korisnika autobusnog prijevoza. Kako su istaknuli iz općine Križ, ove godine planiraju nastaviti s nabavom novih autobusnih nadstrešnica.
Općina Veliki Grđevac objavila je vodič kroz proračun, koji ukratko objašnjava najvažnije planove i aktivnosti na području općine u 2024. Kao i proteklih godina, najveći je naglasak u proračunu stavljen na održavanje i razvoj komunalne infrastrukture, sport i kulturu, socijalnu zaštitu te predškolsko obrazovanje. Proračun se može pronaći na web stranici općine Veliki Grđevac, a treba reći i kako svi zainteresirani mogu svoje prijedloge, savjete, ideje i komentare na proračun dostaviti jedinstvenom upravnom odjelu općine Veliki Grđevac. Gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček primila je roditelje četiriju parova blizanaca, kao i osmero blizanaca koji su rođeni prošle godine u Sisku. U Sisačkoj bolnici lani je rođeno pet blizanačkih parova, a kako to nije čest slučaj, bio je to i povod za prijem kod gradonačelnice. Roditelji petog para blizanaca nisu mogli sa svojim bebama nazočiti prijemu iz opravdanih razloga. Pokazatelj je to ujedno brige grada ne samo za vrtićku i školsku djecu. Podsjetimo kako će sisačke bebe od ove godine kao dobrodošlicu od grada Siska dobivati uvećanu jednokratnu potporu od 550 eura. Ujedno je i Sisak među rijetkim gradovima u Hrvatskoj koji sufinancira do 50% troškova postupka, najviše do iznosa 1000 eura one postupke medicinski pomognute oplodnje, kada se postupak ne provodi na teret Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, odnosno ako su parovi iscrpili mogućnosti koje im on pruža. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak večeri.